SNSD, SBB i HDZ Bosne i Hercegovine najavili su osvježenja i mlade ljude u svojim stranačkim tijelima nakon jučer održanih kongresa i sabora. Ipak u SNSD-u i SBB-u još nije poznato tko će osim predsjednika činiti sam vrh stranaka. Oni koji će biti na ljestvicama odmah ispod Dragana Čovića u HDZ-u već su poznati. Osim rotacija već dobro poznatih lica, HDZ čini se ipak nije ponudio neke nove mlade ljude. Umjesto Nikole Lovrinovića, Borjana Krišto nova je zamjenica Dragana Čovića. Na dopredsjedničkim pozicijama također već poznata lica Marinko Čavara, Davor Čordaš, Anto Domić, Zdenko Ćosić i Vjekoslav Bevanda. Iz SBB-a navode da dolaze novi, mladi političari. Mislim da će SBB dati jednu novu, mladu generaciju političara u čuvanje onih poznatih već političara koji egzistiraju u stranci 4 godine. Nove kadrove najavio je i SNSD. Moram vam reći da u novom glavnom odboru, SNSD-a koji je danas izabran, 57% su novi članovi glavnog odbora. U okviru novog broja održana je struktura od 30% mladih i 30% žena. Imajući u vidu te nove mlade ljude iz SNSD-a najavljuju i nove politike. Od 300 članova glavnog odbora za 30 dana bit će poznato i koliko mladih ljudi će ući u predsjedništvo stranke Milorada Dodika.